Ono što će doći na kraju imalo je neki svoj početak. Nama pod ovim nebeskim svodom sve je veliko i uvijek novo, a opet je prastaro i poznato, kao recimo radost vraćanja kući, opet biti sa dragim ljudima, zagrljaj i poljupci, draga srca. Tek kasnije, kad smo vidjeli kako nas život prevari, dođoše sa osjećanja i iskrenija Bogu predaja. Međutim, jednu drugu stvar da te pitam. Ti dolaziš iz mog kraja i znaš šta me boli i sigurno znaš šta se tamo dešava. Reci mi, kad si kretao, jesi li vidio ispod mog prozora, je li ono staro drvo šljivino opet procvalo? Jesi li primijetio, visi li na zidu još ona sinija?